Promjene u poreznom sektoru. Vladajući najavljuju snižavanje opće stope PDV-a, no da bi se neki porezi smanjili, potrebno je druge povećati. Problem obrazovanja u Hrvatskoj. Sveučilištu nedostaje strategija. Kao i uvijek, u podlozi su politika, interesi i novac. I još jedan propust ekonomskog sustava. Lanolin se dobiva kuhanjem vune u kipućoj vodi. Široke su mogućnosti uporabe vune i u proizvodnji izolacijskih materijala, no jedna sirovina godinama propada i završava na otpadu. Informer. U subotu prije podne nakon emisije Bez kočnica na Novoj TV.